Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dalmacija moga oka. Evo koje smo kulturno-povijesne priče pripremili za vas. U Splitskom muzeju hrvatskih arheoloških spomenika otvorena je izložba Sveti Jere na Marjanu. Kultura renesansa u Dalmaciji u znaku Svetog Jeronima. Izložba pod naslovom Sveti Jere na Marjanu, kultura renesansa u Dalmaciji u znaku Svetog Jeronima, ispunila je sva očekivanja. Riječ je o prvoj većoj izložbi s ikonografskim prikazima Svetoga Jeronima, zaštitnika Splitsko-dalmatinske županije, a održava se kao kruna niza događaja vezanih uz nacionalnu proslavu 1600. obljetnice Svećeve smrti. Cilj je prikazati puteve širenja kulta Svetoga Jere u Dalmaciji, osobito od kraja 14. stoljeća. Izložba je dio projekta Otkrivanje Marjana, koji kroz suradnju više institucija promovira kulturnu i prirodnu baštinu Marjana. Prva je to veća izložba s ikonografskim prikazima Svetog Jeronima, čiji je kult posvjedočen u tradiciji Dalmacije već početkom 13. stoljeća. Ja ću kratko reći samo da je ova izložba iznjedrena iz prošlogodišnje 1600. obljetnice smrti Svetog Jeronima. Mi smo krenuli u nadi da ćemo je prošle godine realizirati, ali kako je bila ova epidemiološka situacija i financijski problemi, ona je zastala. U jednom momentu je potpuno ugašena i evo naporima Park šume Marjan, naših dragih suradnika, i konačno nakon jednoga sastanka u županiji sa županom Blaženkom Bobanom, cijeli projekt se dignuo iz pepela, tako da danas imamo rezultat svega toga. Meni je izuzetna čast i sreća da sam, zahvaljujući svom kolegi Jošku Balamariću, ovdje s vama u ovoj zaista velebnoj, atraktivnoj i znanstveno važnoj izložbi. Razmišljajući što da kažem o ovoj prigodi, zaključila sam naravno da nema smisla govoriti o Svetom Jeronimu, jer vi znate više od mene o njemu. Ali nekako mi je pala na pamet jedna neobična paralela, a kada je u pitanju Joško Balamarić, njegovi zaključci su uvijek spektakularni, uvijek su fenomenalni, uvijek su krasni. Pa onda i ta paralela je možda i prikladna. Naime, svi znamo da se Sveti Jeronim rodio ovdje negdje u našim krajevima u 4. stoljeću, čak 3 stoljeća prije dolaska Hrvata. Međutim, Hrvati su ga u osvit renesanse proglasili Dalmatincem, proglasili Hrvatom i izabrali ga za svoga zaštitnika. To je zaista fenomen u evropskim razmjerima, u doba kada je čovjek u središtu svijeta, kada su umjetnici i znanstvenici često jedna te ista osoba, da jedan mali narod na rubu kršćanstva, mogli bismo reći i na rubu tadašnjeg svijeta, znači bira jednog crkvenog naučitelja, prevoditelja Biblije sa grčkog na latinski za svoga zaštitnika. Posvećujemo svoju crkvu u Rimu, gradimo crkve diljem Hrvatske, kontinentalne i jadranske. I da se vratimo u sadašnjost, čak smo uspjeli Svetog Jeronima u ovoj obljetnici njegove smrti staviti na marku u seriju Znameniti Hrvati. Autor izložbe Josip Balamarić predstavio je važan dio dalmatinske povijesti, učinio sve Dalmatince itekako ponosnima. Joško Balamarić je, znači, sigurno u vašim očima veliki konzervator, veliki znanstvenik, možda ga i ne gledate kao djelatnika Instituta za povijest umjetnosti, no evo sad malo da si dopustim u ovoj prigodi svečanoj i malo veselijeg tona. Mi smo ga, znači, posvojili, ponosimo se njime, dičimo se njime kao Hrvati sa Svetim Jeronimom. I na kraju da kažem da, znači, Institut za povijest umjetnosti, osim gdje smo sudjelovali preko Joška u ovoj izložbi, da pripremamo i jedan zbornik posvećen 1600. obljetnici smrti Svetog Jeronima, koji se zove Sveti Jeronim kult i spomenici, gdje je, znači, obuhvaćena cijela Hrvatska, sva razdoblja, ne samo renesansa, pa čak i fenomen Svetog Jeronima u Europi sa vanjskim suradnicima sve do ravnateljice Vatikanskih muzeja i Leonardovom slikom. Izložbu čine skulpture i reljefi s prikazom Svetoga Jere iz nekoliko zbirki iz Splita, Trogira, Hvara, Dubrovnika i Zadra.
Nikad mi nije bilo lakše, jednostavnije, ugodnije govoriti niti raditi. Naime, radio sam u zadnjih nekoliko mjeseci sa zaista fenomenalnim timom, ljudima kojima apsolutno ništa nije bilo teško. Nije im bilo teško da krugove ove izložbe proširimo jedan put, drugi put, treći put, četvrti put, da do sinoć rade zaista sa apsolutno nevjerojatnom energijom na svemu ome. Nije čudo da se dogodilo jedno čudo jučer. Ovdje u vrtu ćete vidjeti jednu marelicu koja je usahla, ja ne znam kada. Moj sin koji se bavi stablima od početka je tvrdio da ga moramo isjeći da nekoga ne bi ugrozio. Ja sam rekao ne, idemo naći nekoga Lorena ili nekoga od naših kipara da napravi jednu granu, zelenu, simboličku granu nade koju ćete uvijek vidjeti u Svetoga Jeru. Evo vidite ovdje kod Čučića, ovdje sa strane, ona je malo žmarila, zelena grana, grana nade. Na svim njegovim kipovima, na slikama, ovdje ćete vidjeti isto tako, kod Gentila Bellini imate tu. Mi smo zaboravili na tu marelicu da bi jučer sa nevjerojatnom energijom jedna grana se pružila. To je jedan doživljaj koji ja ne mogu jednostavno sebi jednostavno objasniti kako se to dogodilo. Mogu objasniti jedino sa silnom energijom koja je ova izložba, ove umjetnine proizvela u cijelom tom timu. Upravo je Sveti Jeronim smatran Dalmatincem i Hrvatom, te tvorcem i zaštitnikom glagoljice i prevoditeljem Biblije na hrvatski jezik. Sveti Jeronim izgleda nam danas beskrajno daleko. Izgleda nam kao čovjek koji nam je važan zbog toga što su se naši humanisti dičili s njime, što su ga prozvali krunom hrvatskog jezika. Vidjet ćemo nešto od tih fabulacija, konfabulacija, kako god hoćete da je zovete. Međutim, Sveti Jeronim danas govori nama nekim svojim, recimo. Recimo, mene cijelo vrijeme uvukla jedna njegova maksima, koja je toliko aktualna, a koja je ono predaleka, skoro bih rekao. Kaže, bojim se svega što je sigurno. Mi panično tražimo nešto u ovim vremenima, zašto ćemo se uhvatiti ono, noktima, ako hoćete, njemu apsolutno ništa što je sigurno, kaže, nije bilo blisko. Kad smo počeli raditi ovu izložbu, meni se činilo da znam sve ovo. Da sam to 100 puta vidio. Da sam na Svetom Jeri bio beskrajno puta. Koji vi. Međutim, shvatio sam da su ta znanja zaista u, kako bih rekao, nekakvoj nultoj fazi bila, praktički kroz nekih 40 godina mog djelovanja. Shvatio sam da postoje neka imena koja smo gotovo zaboravili. Recimo, malo prije ste vi spomenuli Andriju Alešija. Jedan strpljivi majstor, pobožni majstor koji je došao iz Drača, akomodirao se tu, oženio je sestru onoga Balistrića kojemu je Marulić posvetio Juditu. Taj čovjek kao etablirani kipar, kao bogati čovjek, dolazi i nudi se 1482. da kleše kamen po kamen za skarpu splitskih zidina. Besplatno. To je njegov grad. Taj čovjek dolazi na Marijan i dariva jednom svećeniku Ivanu 1480. oltar. Nešto što mi se činilo samo razumljivo. Kasnije sam provjerio na ne znam koliko mjesta i kod kolega u Italiji i tako dalje. Takve geste zapravo nema. Izložba ima tri cjeline. Prva u kojoj se čovjek orijentira u vremenu i prostoru i u kojoj se pokazuje zbog čega je Jeronim omiljeni svetac. Druga cjelina je posvećena njegovom najvažnijem svetištu Svetoga Jere na Marijanu. U trećoj cjelini su artefakti od posebnih umjetnina koje imamo iz 15. i 16. stoljeća, sve u znaku Svetoga Jeronima. Ono što je osobito važno spomenuti to je da u ovoj izložbi paralelno postoji svijet moderne skulpture, koja je dakle toliko evokativna, toliko sugestivna da ulazi bez ikakva problema u ovaj prostor, u razgovor sa velikim imenima prošlosti. Dalibor Stošić, Loren Kuljiš Živković, tamo Kuzma jeli, na početku sa jednom knjigom i kažo sa opet jednom neobičnom tom pozitiv-negativ formom. Upravo izložene umjetnine ukazuju na ukorijenjenost štovanja Svetog Jeronima kao i na bogatstvo ikonografskih prikaza sveca
doćim pojedina iznimno vrijedna djela renesansnih umjetnika poput Nikole Ferentinca, Andrija Lešija, Tripuna Bokanića i drugih čine neizostavni dio ukupne hrvatske baštine. Jer onim žustri dalmatinac, strogi asket, strastveni polemičar, ostavio je duboki trag na razvoj kulture zapadnog kruga kakvu danas znamo. U samoći pećine nedaleko Betlehema realizirao je svoje monumentalno djelo prijevod starog zavjeta na pučki latinski jezik izravno iz hebrejskog izvornika. Nakon toga prevodi i novi zavjet komentirajući značenje tekstova i ispravljajući pogreške prethodnih doslovnih prijevoda. Cjelovito djelo, nazvano Vulgata, tako je postalo dostupno velikom broju ljudi te vrlo brzo službenom Biblijom kršćanstva. U vremenu renesanse, sveti Jeronim je bio zanimljiva tema ne samo u Europi i u umjetničkom svijetu, nego i u Splitu. Zadnje vrijeme dominiraju prijepori o mjestu rođenja svetog Jeronima. Njegov rodni Stridon traži se od prostora Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije. Činjenica je da on s rodnim krajem održava odnose. Bilo da se radi o salonitanskim crkvenim dostojanstvenicima ili istaknutim pojedincima poput njegova bogatog prijatelja Julijana, kojem tipično jeronimovski ističe kako gradi samostane, izdržava mnoge monarhe po dalmatinskim otocima, ali najbolje bi mu bilo sam svet među svetima živi. Isto tako, ova izložba kroz umjetnička djela pokazuje koliko se naša crkva i vjerska tradicija duboko identificirala s Jeronimom, što je ipak više i značajnije od samog mjesta rođenja. Konačno, izložba ukazuje na splitsku tradiciju štovanja velikog sveca. Među izloženim spomenicima posebno se ističu trogirski. Za njih se može reći da su dio svjetske kulturne baštine. Suorganizatori izložbe su Institut za povijest umjetnosti, javna ustanova za upravljanje Park Šumo Marjan i Bratovština Svetog Križa. Građani izložbu mogu razgledati do 30. lipnja ove godine. U susret nam dolazi još jedan splitski festival. Složili bi se mnogi, nedostaju nam koncerti, zabave, nove pjesme. Upravo zato jedva čekamo ovogodišnju glazbenu poslasticu u centru grada. I ove se godine priprema izuzetno dobar program splitskog festivala. Ljudima treba malo pisme i zabave. Htjeli bismo da cijeli grad živi s festivalom, poručio je direktor Splitskog festivala Tomislav Mrduljaš. Evo, prvo mi je drago vidjeti da smo se svi skupili ovdje na ovom mjestu, na prokurativama. Svi smo željni druženja, pisme, na neki način. Evo, prva presica Splitskog festivala. U svakom slučaju, ove godine smo stvarno pripremili jedan veliki program, znači sa prokurativama koji će se dogoditi 8., 9. i 10. srpnja izlazimo, znači 3. na rivu. Od 3. do 11. na rivu ćemo napraviti niz programa. Ti programi će biti sastavljeni od koncerata, od događanja, animiranja ljudi. Jednostavno, htjeli bi da taj splitski festival ponovno postane kao nekakav početak turističke sezone koja je uvijek nekako okretala negdje početkom 7. mjeseca. U svakom slučaju, potrudit ćemo se maksimalno da ove godine taj Split pustimo u najboljem svjetlu prema vani, u svijetu, u Hrvatsku, da jednostavno ljudi nakon ovoga, ja se nadam da će sve to skupa lagano splasni što se tiče same ove pandemije, i u tom slučaju ćemo održati sve u najnormalnijim uvjetima. U slučaju da budemo imali nekakve ograničavajuće uvjete u vezi korone, mi ćemo opet ko lani napraviti festival sa stolovima, poštujući sve epidemiološke mjere. Naime, ovogodišnji splitski festival razlikovat će se od svih prethodnih, ne samo zbog epidemioloških mjera koje su bile na snazi prošle godine, već i zato što će festivalska događanja biti proširena i na druge gradske prostore izvan prokurativa. Izvođači jedva čekaju stati na pozornicu. Pa na ovogodišnjem festivalu će biti dosta izvođača ako zbrojimo recimo večeri retrospektive i večeri novih skladbi i samo koncerta. Ja vam još ne bi odavao tajnu
ko će nastupiti na tom koncertu i koja će biti retrospektivna večer, ali vjerujte mi, bit će stvarno lijepo. Još smo u dogovorima, zato što jednostavno je teško sve to skupa posložiti, s obzirom da ni sami ne znamo kako će na kraju ispati, hoće biti tribine, hoće biti stolovi, na neki način se eto moramo pripremiti. U svakom slučaju očekujem da bude vrlo uspješno, bit će veliki broj izvođača i autora i na neki način sam sretan što je što su ljudi festival prigrlili kao i svake godine, s tim da ove godine stvarno moram napomenuti izuzetan broj kvalitetnih skladbi je došao, ljudi su pisali kući pjesme i na neki način nekako čini mi se da je čak ta kvaliteta skladbi za još jednom stepenicu više nego ovih prijašnjih godina. Ovogodišnji Splitski festival najavili su i još uvijek aktualni prošlogodišnji pobjednici Splitskog festivala. Ja sam već 20 godina maštao o tome da imam autorski musical u Nacionalnom teatru i Krešmi Dolenčić mi to omogućio s jednim telefonskim pozivom. Ja sam rekao, pa di si bio do sada? Danas šalio sam se i prihvatio njegovu ponudu. On je rekao da bi radio na mojoj glazbi musical i tako je krenula ta priča. Njegova supruga Ana Tonković Dolenčić je napisala dramaturgiju, scenariju za tu predstavu i onda se okupila ekipa. Naravno, gospodin Šestan, intendant Hrvatskog narodnog kazališta, sve to blagoslovio na naše veliko zadovoljstvo i sreću i krenula je ta priča. Okupila se ekipa, jedna od glavnih uloga u toj predstavi bila je i Zorana, i bit će opet jer će se musical sigurno nastaviti, je bila Zorana Kačić-Čatipović. Kako je to musical forma koju glumci, osim šta glume, i plešu i pjevaju. Svi su pjevali, ja sam primijetio da Zorana ima prekrasnu, fenomenalnu boju glasa i onda, kako sam prije na preskonferenciji naglasio, mi je se upalila lampica i došao sam na ideju da napravimo jedan estradni duet sa kojim bi ona gostovala na moje daske, isto kako sam ja gostovao na njihovim daskama, koje živo znače. Ona je pristala, ja sam napravio čarobnu stvar, moramo spomenuti Valku Vujicu koja je napisala lijepi tekst za tu pjesmu, ljubavni. Pojavili smo se na Splitskom festivalu i pobjedili po glasovima publike, što je moja inače osobno i prva pobjeda u životu po glasovima publike. Dva puta sam pobjedio po žiriju, ali publik sam najviše bio drugi. Svakom je glazbeniku želja nastupiti na ovoj poznatoj splitskoj glazbenoj manifestaciji. Zato što sam ja Splićanin po rođenju, tu sam odrastao, ja se sjećam kad sam bila jedna visoka ograda, 70. godina, nastupala je grupa Osibisa koja je nemala tad svjetski hit Sunshine Day, ja sam tu iza slušao i plesao i maštao kao ću možda ja jednog dana biti na tom Splitskom festivalu. Moji snovi su se isto koji musical ostvarili, na kraju sam evo doživio i da pobjedim na tom festivalu koji je apsolutno jedan od simbola grada Splita. Korona je učinila svoje, promijenila naše živote, no ipak u izolaciji su se stvarali prema najavama veliki hitovi. I ostali festivali, ali pogotovo Splitski, naravno tu smo, daje priliku glazbenice da se iskažu i u ovoj godini kad na drugi način se ne može. Ja i moj bend inače sviramo 100 koncerata godišnje, prošle godine smo imali samo 5 cijelu godinu, tako da od 8. mjeseca prošle godine nismo uopće nastupali. Ona moja čuvena crvena gitara, ja nisam 8 mjeseci držao u ruci, tako da možete misliti koje je to osjećaj za mene. Ali evo, zato su bar festivali gdje se možemo na neki način iskazati, uživati u onome čemu smo posvetili život, a to je glazba. Prošlogodišnji pobjednik festivala i ove godine u rukavu ima snažnu pjesmu. Imam isto jednu lijepu baladu koja se zove Zvijezde. Napisao sam zajedno sa mladim talentiranim autorom, mojim braćaninom Josipom Radićem. I evo, vidit ćemo kako će to biti. Sigurno će biti i lipa pisma i sve, a sad nagrada nije bitno. Ali ću svakako nastupiti i daću sve od sebe. Čula sam Neninu pjesmu i odmah sam mu rekla, ovo ti je pobjednička pjesma, ali on je rekao, ne mogu 2 godine zaredom pobjediti, kao to ne bi bilo u redu. Ja kao, ali ne znam, evo šta će se dogoditi. Tako da, ne znam, evo ja želim svima svu sreću i da puno više sviraju nego što su prije korone svirali i nadam se da će se ova situacija popraviti u glazbenom smislu je i nama u kazalištu, eto. Podršku Splitskom festivalu pružili su brojni splitski glazbenici. Jedva sam čekao kad će doći ljeto van utakmica pogledati festival. Dakle, to je nama svima bilo tako. Nekog vremena, naravno, promijenila se možda i način politika razmišljanja, što je i normalno u poslu.
i ostao sam samo na festivalu jednom koji nije natjecateljski dio bio, to je Simpson. Onda se rodila ideja, razgovarali smo dugo o tome i gospodin Mamić, dugo smo godina prijatelji, pitao je što mislim o tome i da bi on volio da pokušamo, jer on je dugo godina pokrovitelj, znate da je stalno ne samo ovdje, nego i pokrovitelj i sportske natjecanja i cijelom gradu. I kaže, a možeš li pripomoći? Ja govorim, ne znam sad koliko će ja pripomoći, jedino mogu u nizi kad se pojavim, ali nema veze ako ljudi misle da će to nešto značiti. Tako i na njegovu inicijativu ja sam ponovo tu i nadam se da ćemo uspjeti nekim brojem. Evo vidim da se puno opjevača odazvalo i bila mi stvarno čast i zadovoljstvo ako ćemo pokušati sljedećih godina vratiti što više imena i da ovo postane jednostavno nekakav što je bio simbol grada i da dovedemo ljude koji su bili i koji će djeca i ostali narod voliti slušati, razumijete me? Ja bi to volio, dakle nisam bitan tu, ja sam samo jedan mali dio svih tih ljudi. Ako će pomoć moj dolazak, bit će mi drago, ako ne, pokušali smo. Svakako očekuje nas ugodno glazbeno ljeto. Uvijek bilo i bit će njima Splita do Splita. Ljubav je čarobna stvar. Utorak je dan za popuste. U Pediksu potraži 20% popusta na Ferotech na rasvitu, 20% na unutarnju keramiku, 15% na strojno nijanciranje. Jer tako lako je uštedjeti. Pediks! Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl. Može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Butik Hotel Vruja. Grad vode i vjetra. More, beskrajno plavetnilo stopljeno u zelenoj vječnosti borovine, tajanstvenim i opojnim mirisima Mediterana. Kamenoj rapsodiji u spoju prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. U 8,2 km od najbližeg naseljenog mjesta. Vruja živi svoj jedinstveni život, pun hedonističkog šarma i jedinstvenog mira. Butik Hotel Vruja je fascinantni kameni objekt sa samo 20 soba, što mu daje ekskluzivnu komponentu i čini ga idealnim za odmor s obitelji ili u društvu uskog kruga prijatelja. Hotel ima svoju vlastitu a la carte kuhinju u kojoj se nudi mnoštvo jela spravljenih isključivo iz ekološkog uzgoja. Vruja Resort je jedinstven spoj mora, zelenih oaza i dugih kamenih staza, te je idealna kako za odmor u opuštanju, tako i za aktivnu rekreaciju. U neponovljivom spoju mora, sunca i obale rodila se Vruja. Kad se u vama rodi želja za odmorom i snova, u sigurnosti prirode i daleko od svih, tada postoji samo jedno mjesto, a to je ekskluzivni butik hotel Vruja, vaš odmor bez granica.
antibakterijskih engel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Održava se 20. po redu kaštelanski praznik cvijeća. U nastavku donosimo detalje. Održan je ovogodišnji 20. kaštelanski praznik cvijeća na temu Kaštelanski perivoj, u sklopu kojeg su u parku Đardin u Kaštel Novom postavljene cvjetne instalacije te predstavljena brošura posvećena 20. kaštelanskom prazniku cvijeća i mozaično dokumentarni film posvećen početcima i razvoju svih ovih aktivnosti u Kaštelima. Osim lijepo uređenog parka Đardina i zanimljivih cvjetnih instalacija, u suradnji s gradskom knjižnicom Kaštela predstavljen je i početak dvaju novih zajedničkih projekata, kućica za knjige i Đardin čitanja. 20 godina kaštelanskog praznika cvijeća je jedna lijepa obljetnica i zaista smo se dugo promišljali s obzirom na ove epidemiološke mjere, na koji način, kako i evo, u konačnici Đardin Kaštel Novi, dosađen, lijepo uređen, sa instalacijama naše škole, cvjećarne, naših udruga, cvjetnim dakako i Đardin čitanja i kućica za knjige. Nekako smo sve to spojili u jednu zajednički projekt koji povezuje edukativni dio vezan za praznik cvijeća i sve aktivnosti koje provodimo prije samog praznika cvijeća, a dakako tu je i čitanje kao osnov svega, pa ćemo to na jedan način spojiti u ovom obilježavanju 20. kaštelanskog praznika cvijeća na ovom, čini mi se, izvrsnom lokalitetu, izvrsnom mjestu i želja nam je naravno da ova lijepa slika ode u svijet i da nastavimo još puno godina u jednim drugačijim uvjetima raditi na ovom kaštelanskom prazniku cvijeća. Naime, dosadašnjih godina je najveći problem bio koliko ćemo grupa plesnih, cvjetnih, dječjih vrtića uključiti u program, a kako ništa od toga ove godine ne možemo napraviti radi epidemioloških razloga, najveći nam je problem bio hoće li biti lijepo vrijeme. Evo, poslužilo nas je lijepo vrijeme i imat ćemo predivne fotografije i nadam se da će puno bolje biti sljedećih godina. Pa evo, u Kaštelanskom kreativnom proljeću i u povodu godine čitanja i godine Judite i Marka Marulića, gradska knjižnica Kaštela u suradnji sa turističkom zajednicom pokreće novi projekt, znači kaštelanske eko kućice za knjige, a također pokrećemo još jedan projekt, Đardin čitanja. Znači sve je povezano sa čitanjem, naravno cvijeće i čitanje, to je iznimno dobar spor. Pa eto, pogotovo u ovom parku koji je prekrasno uređen danas, kad se otvaramo praznik cvijeća, postavljena je prva kućica, u nju može stati oko 80 knjiga. Znači, gradska knjižnica Kaštela će u nju stavljati knjige koje imamo, koje nam ljudi doniraju ili koje su nam slobodne. Znači, svi oni koji žele mogu doći do te kućice i ostaviti svoju knjigu, uzeti knjigu koja je tu. Znači, po sistemu uzmi, pročitaj, vrati, donesi svoju knjigu. Svakako, eto, učimo se zajedništvu i na taj način potičemo čitanje u godini čitanja. Evo, planiramo postaviti kućice u svih 7 kaštela, ali evo, za početak ovo je prva. Osim toga, evo, mogu najaviti i Đardin čitanja, to je još jedan projekt koji će biti održan 2., 9. i 16. lipnja. Znači, čitamo u Đardinima. Đardin čitanja, samo ime sve govori, znači čitamo kaštelansko u Đardinu čitanja. U ime grada Kaštela zahvaljujem se organizatorima, naravno, i svima koji su sudjelovali u organizaciji ovog godišnjeg, to je 20. po redu, praznik cvijeća. Unatoč svim novim okolnostima, prilikama i neprilikama, potrudili su se da naprave ovaj naš Đardin lijep za oko i za dušu. Kaštelanski praznik cvijeća održava se u sklopu tradicionalne akcije Lipa su lipa, moja Kaštela, kroz koju se provodi niz aktivnosti, a koje za cilj imaju potaknuti građane na očuvanje i uređenje okoliša. U Solinu je obilježen dan osnovne škole Kralja Zvonimira, ali i predstavljena obnovljena zgrada područne škole u Rupotini.
Učenici i djelatnici osnovne škole Kralja Zvonimira ove su godine dan svoje škole 15. svibnja ujedno i Međunarodni dan obitelji obilježili prigodnim virtualnim programom te predstavljanjem obnovljene zgrade područne škole u Rupotini. 15.5. je dan osnovne škole Kralja Zvonimira, a namjerno nisam ispred nove škole koja je normalno nova, lijepa, krasna, nego ispred osnovne škole Rupotina, područne škole Rupotina koja je dio naše škole, budući je ona u ovoj školskoj godini obnovljena, obnovljeni su sanitarni čvorovi i učionice škole, što mi je bilo jako važno, budući da ona i preteče ove dole škole, ona ima, ja mislim, više od 110 godina postojanja. Tako da mi je čast u biti da na dan škole imamo i novu školu. U obnovi škole sudjelovala je sa 300.000 kuna Splitsko-dalmatinska županija, sa 55.000 kuna grad Solin. Grad Solin je donirao vrata i klimatizacijske uređaje, a sve ostalo je financirala Splitsko-dalmatinska županija. Vrata još nisu stigla zbog korone, ali uskoro će i to, budući su to novi prostori, sada obnovljeni. Nekako mi je za dan škole bilo važno da ta škola nije stara, nego je nova kao i ova dole. Da ničim ne zaostaje za onom donjom školom, da se ne osjećaju nekako dole velebna škola, ode. Ona ipak ima svoje čari, ona je stara, lijepa, ali je trebalo obnoviti. Dječjih lica ne nedostaje. Škola je zadovoljna brojem upisanih učenika. Svaki danom, recimo, broj učenika u ovoj školi raste, pa ove godine isto imamo 20 prvašića u područnoj školi. Šta drugim područnim školama broj djece pada, nama sve više i više raste, što je pohvalno. Zato je zaslužila obnovu. Ja. Zahvaljujući radovima, ova je školska zgrada, stara preko 100 godina, zasijala novim sjajem. Ovaj mural je oslikan ove školske godine u skladu sa sanacijom škole. Naš roditelj je, koji je inače i umjetnik, naš solinski, oslikao ovaj mural kako bi nam uljepšao i ovaj vanjski dio škole. To je Marin Boban i zahvaljujemo mu na tom. Pazilo se i na uređenje vanjskog prostora, koji je obogaćen s dva murala za čiju je izradu zaslužan akademski slikar Marin Boban. Slikar je ovom prilikom dobio zahvalnicu i likovni rad učenika. Na poticaj ravnateljice, a kao učenik ove škole za koju me vežu neke sentimentalne uspomene, kao roditelj, kao slikar, odlučio sam da oslikam eksterijer tu koji vidite. Murali su razveselili sve prisutne, pružili neku novu čar i osvježenje. Pa kod ove druge slike malo umjetničke slikare slobode, to je više apstraktni tašizam gdje su mrlje zamijenili brojevi i slova. Jedan je informalistički pristup gdje nisam stvarao neke figure, nego sam jednostavno spontano brisao figure i kroz rad rezultat je jedna koncepcija, skladna koncepcija djela. Novi ugođaj stare školske zgrade posebno je oduševio one najmlađe. Ako je suditi prema dječjim osmjesima, uspješno je predstavljena obnovljena zgrada područne škole u Rupotini, ali i obilježen dan osnovne škole Kralja Zvonimira. Dobar dan svim gledateljima. Evo, za danas u Lipoj riči imamo primjer u Čakavici kad jedna riječ ima više značenja. Kao na primjer riječ punta. Punta znači nešto bockavo, oštar, vrh, šiljak, šiljasto nešto. Za vrh olovke kažemo punta od olovke. Osim toga, punta znači rt, završetak rta na morskoj obali. Onda imamo značenje punte, upala pluća može značiti. Ljudi bi prije, onako, stariji, znali reći, uvatija je puntu, puntalo ga je u prsima. Ovaj glagol puntat zapravo znači probosti. Ali može značiti i privremeno nešto prišiti kao komad odjeće, tkanine. I onda to puntajemo puntima. Jer punat znači bod,
u šivanju, znači u sportu kao poen, ali u ovome slučaju znači bod koji se šivanjem radi. I onda je nešto puntano, puntima prišiveno, ali to je onako lagano, nešto laganije prišiveno. Onda imamo riječ puntina. Puntina je lagani metalni čavlić. Ima široku glavu na vrhu koja se pritisne i onda se tako ta puntina ručno za nešto pribode, obično neki mekši materijal, drvo ili nešto slično, tako mekano. S puntinama treba uvijek biti oprezan da se ne prosi po podu, jer se onda uvijek se okrenu na onaj širi dio, a širi ako stane uperen prema gore i kad se ugazi bosom nogom može biti vrlo, vrlo neugodno, bolno, a još gore ako padne na sjedalicu. Ja. Onda imamo riječ puntapet. Puntapet je ukrasni broš na splitskoj narodnoj nošnji kao dio nakita i on se sastoji od te igle koja je ispod broša i kojom se učvrsti taj broš za tkanin. E, za razliku od ovoga puntapeta imamo šigurecu. Ona je slična puntapetu, ali šigureca je samo specijalna igla koja je onako zavijena, da pomoću nje se nešto zakopča, pričvrsti, ali ona nema taj ukrasni dio da bi mogla biti nakit. Šigureca dolazi od talijanske riječi koja znači sigurnost, tako da bismo šigurecu mogli prevesti tako nekako kao nekakva igla sigurnica. Međutim, i ona može biti opasna ako se otkvači, općenito treba biti oprezan s tim puntama, iglama. A evo, još jedna riječ u kojoj se krije punta, a to je puntamenat. A riječ puntamenat znači sastanak, susret, sastanak bilo koje vrste, poslovni, službeni sastanak, pa čak i onaj ljubavni sastanak. Tako je to. Na kraju punta. Puntom smo počeli, s puntom završavamo. I na kraju sve vas srdačno pozdravljam u želji da vam svi puntamenti budu sretni, veseli i uspješni. Poštovani gledatelji, toliko od nas u današnjoj emisiji Dalmacija moga oka. Ostanite i dalje uz naš program. Do sljedeće emisije. Lijep pozdrav!